Novo izabrani predsjednik Sjedinjenih američkih država Donald Trump imenovao je Viveka Ramasvamija, strastvenog fana Novaka Đokovića i Ilona Maska za lidere novog departmana za efikasnost vlade u svom drugom mandatu. Ramasvami, koji je ranije pohvalio Đokovića za njegovu pobjedu na turniru u tisuće 2023. godine i kritikovao zabranu njegovog ulaska u Sjedinjene američke države 2022. godine zbog nevakcinisanja sada se okreće ambicioznom zadatku smanjenja vladinih troškova. Bilo je nevjerovatno gledati Novaka u mom gradu cincinnati -u. Neka bude sramota našu zemlju koja ti nije dozvolila da uđeš prošle godine. Ne može se dugo zadržati takav šampion, napisao je Ramasvami nakon pobjede našeg tenisera. Ove godine Ramasvami je na svom X profilu objavio intervju Novaka Đokovića za BBC sa natpisom Volim ovog čovjeka. O imenovanju Ramasvami i Ilona Maska oglasio se i novi američki predsjednik Donald Trump. Ova dva sjajna amerikanca otvorit će put mojoj administraciji za demontažu vladine birokratije, ukidanje nepotrebnih propisa, smanjenje rasipničkih troškova i restrukturiranje saveznih agencija. Izjavio je Trump dodajući da će ovaj tim razbiti sistem i unijeti promjene koje će poslati šok talas kroz birokratiju. Elon Musk, čije kompanije već imaju unosne vladine ugovore, izjavio je da će novi ocijek doprinijeti u borbi protiv vladinog rasipanja, dok je Ramasvami u svom stilu na mreži X objavio slogan Zatvori sve. Trump je prvi put najavio formiranje ovog odjeljenja u septembru, predstavljajući ga kao ključni dio svojih ekonomskih planova i naglašavajući da bi eliminacija vladinih prevara i nepravilnih isplata mogla da uštedi trilijone dolara. Ramasvami koji je ranije bio kandidat za predsjedničku nominaciju Republikanske stranke prije nego što je podržao Trumpa učinio je smanjenje vladinih troškova jednom od glavnih tema svoje kampanje. Tokom kampanje on je obećao da će ukinuti FBI, Ministarstvo obrazovanja i Komisiju za nuklearnu regulaciju čime bi došlo do značajnog smanjenja broja zaposlenih u federalnim institucijama. Ramasvami je čak objavio dokument u kojem je iznio pravni okvir za omogućavanje pred predsjedniku da ukine savezne agencije po svom izboru